projekt Učenje na otvorenom provodio se tijekom 2 godine u Dječjem vrtiću Osijek i u njega je bilo uključeno preko 200 djece. Ono što je bio cilj, to je provođenje vremena na otvoreno pod svim vremenskim uvjetima, kao i iskustveno učenje iz prirode. Samim time, djeca su zapravo razvila prvenstveno kompetencije iz prirodoslovlja, razvili su svoje motoričke sposobnosti, ojačali imunitet, a dobrobiti za odgojiteljice osim stručnog usavršavanja u zemljama Europske unije bilo je i razvijanje zapravo stručnih i profesionalnih kompetencija. Ono na što smo posebno ponosni je izdavanje priručnika Učenje na otvorenom, u kojem su sadržane sve aktivnosti koje su odgojiteljice provele tijekom projekta sa djecom, kao i aktivnosti koje su naučene tijekom stručnog usavršavanja. Ono što bismo htjeli zapravo poručiti našim kolegama koji možda nisu uključeni još uvijek u programe Europske unije, u program Erasmus Plus, je da je to projekt i program koji zapravo donosi dugoročne i dalekosežne dobrobiti za kompletnu ustanovu, a poseban je poziv to mojim kolegama iz vrtića diljem Hrvatske.